možete da ima to prokomentirati ovaj slučaj sa gospodinom Bartulicom, o tome se jučer dosta pričalo. Ne znam, jeste vidjeli, evo kako vi ocjenjujete taj njegov dolazak u Ferrari u društvu čovjeka koji je suđivan za kaznena djela? Jeste vi to od njega očekivali? Možda mi često očekujemo previše od ljudi, a onda kada vidimo kako se određeni pojedinci, pa i stranke ako hoćete ili nebitno ponašaju, onda nam bude malo muka. Ali kolega Bartulica je uspio svom naumu, završio je u Briselu, u Europskom parlamentu, mjesečno će lijepo slijegati svaki mjesec popriličan iznos, fućke se njemu što god mi ovdje lajemo na mjesec. To je moj komentar, ja sam maksimalno fokusiran na politike Mosta, na, evo vidite da na koncu i kroz ovu konferenciju za medije, jučer sam na Odboru za obrazovanje, znanost i kulturu uspio dobiti potporu kolega da imamo izvanrednu sjednicu tematsku o reformi školstva, podržali su me tu svi kolege, dakle jednoglasno, i maksimalno smo fokusirani na posao, a ove igre koje se događaju u drugim strankama, tako i Domovinskom pokretu, stvarno me osobno ne zanimaju.